Upravno vijeće Umjetničke galerije Dubrovnik svoju zadnju sjednicu održale u srijedu, te je donesena odluka o raspisivanju natječaja za ravnatelja ove institucije, što su nam potvrdili iz gradske uprave. Donesena je odluka o raspisivanju natječaja za novog ravnatelja. Prethodno su donesene izmjene i odluke statuta kako bi on bio usklađen sa novim zakonom o muzejima. I sada ta odluka ide na gradsko vijeće, dakle o izmjenama statuta, i nakon što gradsko vijeće usvoji, ići će se odmah potom u raspisivanje natječaja. Sjednica gradskog vijeća, kako doznajemo, održat će se 8. studenog, a na dnevnom redu su izmjene statuta Umjetničke galerije, odnosno njegovo usklađivanje s novim zakonom. Zakon propisuje i strože uvjete natječaja. Znači, natječaj će biti naravno javan, trajat će 3 tjedna, dakle ono vremena da se jave svi koji žele, i bit će usklađen s novim zakonom o muzejima, a novi zakon propisuje nešto restriktivnije mjere za novog ravnatelja. Podsjetimo, trenutni vršitelj dužnosti ravnatelja Marin Ivanović na tu funkciju imenovan je 26. srpnja na sjednici gradskog vijeća, nakon što je sud poništio njegovo imenovanje za ravnatelja jer je utvrđeno kako nije ispunjavao uvjete. Tko će zasjesti na čelno mjesto ove institucije, saznat ćemo uskoro.